Život hrabrog Kanađanina Terrya Foxa ponovno je ujedinio Zagrepčane. Čak njih 5000 trčalo je Arunom u njegovu čast, nadajući se da će, baš kao i on, svojom upornošću spasiti živote i promijeniti svijet. Piše u priči Josip Antolić. Zagrepčani su još jednom oživjeli duh velikog kanadskog borca na 13. izdanju utrke Terry Fox Run. Njih 5000 okupilo se na Jarunskom jezeru. Trčanjem, hodanjem, rolanjem i bicikliranjem postali su dio plemenite akcije. Sigurno bolje to nego da tam za kompjuterom sjedi. Možda ću odraditi pola utrke, a možda i cijelu. Ako je Terry Fox izdržao, izdržao se meni. Prve godine održavanja prikupilo se skromnih 11.000 kuna, organizatori vjeruju da će sad prikupiti i više od lanjskih 300.000. Novac će donirati institutu Ruđera Boškovića za istraživanje raka i Klaićevoj bolnici koja će od novca kupiti uređaj za prepoznavanje boli kod mališana koji ne mogu govoriti. Zagreb je jedan od 67 gradova u svijetu, odnosno država gdje se održava upravo danas ova utrka sa ovim motom zajedno u borbu protiv raka. Pomoći se može i pozivom na humanitarni telefon. Akciju su podržale mnoge poznate osobe, a među njima i rukometaši Zagreba. Pokušavamo marketinški dići ovu prodaju majica jednu višu razinu, pa pomažemo tu djevojkama i dečkima da što bolje to bave. A sve je počelo 1980. kad je tada 21-godišnji Terry Fox započeo svoj maraton nade. Zbog tumora je izgubio nogu, a putovanjem s istočne na zapadnu obalu Kanade želio je prikupiti novac za istraživanje raka. Počeo je anonimno, a ubrzo je postao uzor milijunima. Nakon 5400 pretrčanih kilometara vratio se rak, ali uporni Terry nije gubio nadu. Moram kući, rak se proširio, ali ako ozdravim vratit ću se i završiti posao. Bolest je ipak bila jača. U ljeto 81. uzela je Terrya, no uspomena na njega i njegovu misiju i dalje živi.